Prošli mjesec pokrenula se peticija protiv trase brze ceste Osojnik zračna luka Dubrovnik preko zaštićenog krajobraza rijeke Dubrovačke. Predsjednik gradskog Kotara Komolac Tomo Kristović ističe kako su s prikupljanjem potpisa pri kraju. Kroz sljedeći tjedan izaćemo na 2-3 punkta i prikupiti još dodatno par potpisa i također isto imamo i online peticiju preko kojim smo putem uspjeli skupiti nekih 400 glasova potpisa i idemo dalje, ali vjerujem da je to blizu jer kao što sami znate s peticijom smo počeli početkom 5. mjeseca poslije sjednice gradskog odbora koja je bila 5.5. Kristović vjeruje da će sveukupan zbroj potpisa biti od 2 do 3 tisuće, a na cjelokupnu brojku utjecat će i glasovi koji se tek trebaju prikupiti. Ja vjerujem da će to biti jedno mjesto u Gružu, da li će to biti na placi ili će biti negdje drugo ispred Tomija, još ne znam. Jedno mjesto će biti u Mokošici, u Novoj Mokošici kao opskrbnog centra i možda vjerojatno ovdje u Komolcu ispred Studenca, ali još moramo to sve dogovoriti po sljedeći tjedan. Naglašava kako komunikaciju sa županijom nisu imali, ali su stupili u kontakt s Europskom komisijom. 6.6. ovoga mjeseca smo dobili odgovor i oni su nam u odgovoru javili da će pokrenut po tom pitanju. Čak je taj slučaj dobio broj pod kojim se vodi i vjerojatno će oni kontaktirati ili Republiku Hrvatsku ili Dubrovačko-neretvansku županiju. Oni su nas samo obavijestili da će nam o rezultatima će nas izvijestiti, tako mi budemo imali kakvih dodatnih potvrda, na primjer i o peticiji i o eventualnom zboru građana, da ih u svakom trenutku možemo obavijestiti. A kada se peticija privede kraju, dubrovačka javnost tada će o svemu znati više. Više će biti upoznata i Dubrovačko-neretvanska županija, grad Dubrovnik i Hrvatske ceste. Iskreno se nadam da će gradonačelnik prvi tima sluha, jer cijelo vrijeme je govorio da je on na strani građana. Isključivo vjerujemo u gradonačelnika gospodina Mata Frankovića, a za ostale aktere ćemo vidjeti. Kroz ovu peticiju protiv izgradnje brze ceste želi se očuvati zdravlje i kvaliteta života građana, očuvati i zaštititi povijesne, kulturne, arheološke baštine i graditeljskog nasljeđa rijeke Dubrovačke, te zaštititi biljna i životinska staništa u rijeci Dubrovačkoj.